Birajmo dobro, jer budućnost nema drugo ime. Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav na početku Bijele kronike. Ja sam Zvonko Franc, a i danas ćemo u današnjoj emisiji govoriti o dobru, na jedan drugi način. Moj gost je danas urednik portala domovinskirat.hr, Facebook stranice Dogodilo se na današnji dan, Domovinski rat, koji prati 128.696 ljudi, urednik emisije Domoljubne minute na Hrvatskom katoličkom radiju, pisac, snimatelj, voditelj podcasta i ponajprije dobar čovjek. On je Borna Marinić. Borna, dobrodošao. Evo, hvala vam na pozivu i na ovim laskavim riječima. Evo, malo sam se zacrvenio. A jesam ispustio nešto? Ne, što više. Mene ste nekim podacima iznenadili. Evo, to je dobro. Brojke su dobro. Da se zavrti u glavi. Evo, ova emisija, poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, je komemorativna, ona je prigodna. Nalazimo se u mjesecu studenome. Nalazimo se u mjesecu u kojem se sjećamo 30 godina od pada Vukovara. Sjećamo se svih žrtava Domovinskog rata, a na poseban način među tim žrtvama su žrtve Vukovara i Škabrnje. Od 8147 poginulih hrvatskih branitelja u obrambenom Domovinskom ratu, njih 1334 stradalo je braneći područja Vukovarsko-srijemske županije. U ratu je poginulo 6605 civila, te čak 402 djece, ne računajući ubijene trudnice. U svibnju 2021. godine tragalo se za još 1460 nestalih hrvatskih branitelja i civila. A do tada su iz 150 masovnih i više od 1300 pojedinačnih i asanacijskih grobnica ekshumirani posmrtni ostaci 5181 osobe, od kojih su identificirani ostaci 4303 osobe. Podaci koji su zastrašujući, pogotovo ako uzmemo da se sve to dogodilo u Europi u 20. stoljeću, kada bismo trebali biti civilizirani, kada se povijest kakva se je viđala u tijekom Drugog svjetskog rata, zla i zločini ne bi smjeli događati, kada se genocidi ne bi smjeli događati. Borna, ovi podaci su poprilično teški, da ne govorimo o materijalnim štetama, i važno je da čuvamo sjećanje na ono što se dogodilo. Ne zbog zlopamćenja, ne zbog mržnje, ne zbog spremanja nekakve osvete, nego da bismo dali zahvalu hrvatskim braniteljima za njihovu žrtvu, od kojih je najveća dati svoj život, koju su ugradili u to da danas živimo u slobodnoj svojoj državi, i kao opomena da se takvo zlo više nikad ne smije dogoditi. Da moramo kao zajednica učiniti sve što je u našoj moći da se spriječe svi oni postupci, sve ono što bi vodilo jednom takvom scenariju. Nažalost, svjedoci smo i toga da se istina o Domovinskom ratu i izokreće, da se istina o Domovinskom ratu nastoji potisnuti, da se pokušava na neki način relativizirati i umanjiti. Evo, pozvao sam te u goste jer si pokrenuo portal Domovinski rat HR, jer progovaraš o toj temi. Koliko je interes danas za tu temu? Pa ja svakako ne mogu biti baš objektivan kada je pitanje interesa, jer u stvari svi ljudi koji mene prate, zanima ih Domovinski rat. Brojke koje ste naveli u uvodu emisije govore same za sebe dovoljno. Preko 128.000 pratitelja, stranice kroz proteklih 8 godina njenog rada dovoljno govori o tome da interes postoji. I osobito mi je drago da i na društvenoj mreži Instagram, je većinom su osobe čak mlađe od mene, također postoji veliki interes. Evo, tamo sam isto prije godinu dvije pokrenuo Instagram profil Domovinski rat HR, gdje gotovo 7000 mahom mladih prati moj rad, koji usmjeren na to da prezentiram Domovinski rat, odnosno približim ga široj javnosti, upravo na način na koji ste i vi istaknuli u uvodu, a to je da
ljudi nauče cijeniti mir, tu žrtvu, da žrtva branitelja bude cijenjena u smislu da se sve više može... Ja sam htio reći da cijenim mir sve više što istražujem rat. Dakle, ono, baš jednostavno nekakva zahvala njima, ali na kraju krajeva ne radim to radi njih, nego radi svih nas koji smo ostali iza njih i za koje su oni dali u stvari život. Vodiš podcast Gdje si bio 91. U kojem ugošćuješ naše hrvatske branitelje. Mnogo razgovaraš s njima. Kako oni s protekom vremena gledaju na to vrijeme? Da li se osjećaju na neki način izdanim s obzirom na očekivanja i žrtvu koju su ugradili u stvaranje ove naše države? A kako tko? Kako tko? Ovisi od osobe do osobe. Naravno, ne mogu tu nekakvu generalnu sliku stvoriti. Niti bi volio da to gledatelji učine. Svako na svoj način vidi njegovo poslanje u miru. Ti ljudi su zaista stvorili Hrvatsku i ja razumijem da se oni osjećaju dužni brinuti o njoj, jer to je na neki način njihovo dijete, država za koju su njihovi najbliži izgubili živote. Gledali su kako se rađa zaista u krvi, patnji i bolu. Tako da razumijem nekad njihovu ogorčenost, pogotovo situacijom koja danas vlada u društvu i državi, ali moram istaknuti kako je mnogo i onih koji jednostavno guraju pozitivu, trude se biti ta promjena i dalje u društvu koju žele vidjeti, i dalje grade državu i društvo na tim temeljima koje su stvorili svojim rukama i nogama i kako su umjeli i znali tih početkom 90. godina. Razgovarajući sa mnogim hrvatskim braniteljima, čuo si mnoge priče. Koja te se onako na poseban način dojmila? Svaka je, naravno. Ja se sjećam, bio sam dijete tad početkom 90-ih i kroz trajanje tog rata mi smo u našoj osnovnoj školi kao klinci dobili zadatak koji smo se rado uključili da skupimo slatkiše i napravimo jedan paket i onda će doći hrvatski branitelji tada u našu školu i mi ćemo im taj paket predati. I ta slika mi je ostala u sjećanju urezana za cijeli život, kako sam doma sam našao jednu beretku staru, a onda nisam imao grb, nego sam na kartonu napravio grb hrvatski i zašio ga koncem na tu beretku, jer me učiteljica odabrala da tamo pozdravim u ime razreda te naše gardiste koji su došli, i otpjevao sam pjesmu Stop the War in Croatia, tada koja je bila aktualna, koju je otpjevao naš Tomislav Ivčić. I sjećam se tog trenutka kada je taj gardist to preuzeo, taj poklon, i onda mi je uzeo kapu i dao mi je pravu značku hrvatsku s hrvatskim grbom i stavio mi gore. Ja sam bio ponosan. Koja je tebi, evo, najdojmljivija priča koju si čuo? Teško je sad zaista izdvojiti najdojmljiviju. Svaki dan se susrećem s nečim i strašnim i dobrim u ratu. Bilo je tada i puno suza, ali i puno smijeha. Pa evo, ovaj tjedan, osim što obilježavamo i obljetnicu okupacije Vukovara, obilježavamo i obljetnicu okupacije Slunja. Baš sam pripremajući emisiju na tu temu naišao na jednu zaista priču koju javnost ništa ne zna, zapisana onako prošla ispod žita, a zaista je dojmljiva. Radi se o jednom mladiću koji je, kada je shvatio da će Slunj biti okupiran, krenuo prema Cetingradu, odnosno prema granici sa BiH. Većina ljudi je u tom smjeru tražila spas, jer još rata nije bilo u BiH te 91. I nije uspio pobjeći. Na rastokama se sakrio ispod jednog slapa. Kad je pala noć, izvukao se i vratio kući, gdje su bili njegovi roditelji koji su ostali živjeti u okupiranom Slunju. I on je ostao sa njima.
Međutim, dolazili su neprijateljski vojnici, radili pretres, njega nikako nisu našli jer se skrivao u sjenu, u štalu ili gore na tavan. Uspijevao je eskivirati taj neugodan susret koji bi za njega vjerojatno bio poguban po život. I nakon nekog vremena pripadnici hrvatskih snaga sa slobodnog područja iz pravca Ogulina preko Slunskog vojnog poligona dolazili su, ne možemo to tako reći, izvidničke akcije, dolazili su prema okupiranom Slunju, ulazili u njega neopaženo, dobrim dijelom, neki su nažalost i tako stradali i znali su za pitanje tog mladića koji je ondje. Međutim, njegovo fizičko stanje, s obzirom na nekretanje i zatvorenost u jednom malom prostoru cijelo vrijeme, je bilo zaista grozno. Jednostavno, mišići su mu atrofirali i on nije mogao se probiti do slobodnog područja. I nakon gotovo godinu dana organizirana je akcija u kojoj su njega nosili preko tog okupiranog područja kilometrima i kilometrima prema Ogulinu i uspjeli mu spasiti život. Opasno je ući ne znam koliko desetake kilometara u neprijateljsko područje, a još je opasnije dok neko jauče sa tobom i cijelo vrijeme zapravo otežavati kretanje, proći taj put natrag. Tako da jako, jako dojmljiva priča, ali velim, toliko je toga da svaki dan nešto, svaki dan neka dirljiva ljudska sudbina, neka topla priča iz Domovinskog rata poput ove, zaista nevjerojatna požrtvovnost. Tako da stalno se susrećem sa nekim tako dojmljivim stvarima od kojih se lako naježiti. U svakom slučaju. Sad pitanje, s obzirom da evo godinama uređuješ i taj portal i govoriš i istražuješ temu Domovinskog rata, je li opravdana kritika da nekako institucije ove države premalo čine na istraživanju istine o Domovinskom ratu, na čuvanju spomena, na davanju pravde i zadovoljštine kroz sudske procese spram onih koji su učinili zločine u tome nametnutom i agresorskom ratu od strane Srbije i srbijanskog političkog i vojnog vodstva? Sad, država je ogledalo društva. Ne znam, slažete li se sa mnom po tom pitanju? Da, na neki način je. Kakva je situacija u društvu, takva je i u državi. Ne bih bio previše kritičan, jer znam da u institucijama zaista radi mnogo ljudi koji daju sve od sebe i trude se izgurati stvari na čistac po pitanju ovih spomenutih već i suđenja, procesa i pitanja nestalih osoba, koje je možda i najveća boljka koja je ostala iz tog ratnog razdoblja. Susretao sam se u više navrata sa ljudima u institucijama državnim koji su mi pomagali na razne načine. Na Hrvatskoj radio televiziji sam 2 godine radio kao vanjski suradnik u emisiji TV Kalendar. Ljudi koji tamo rade, postoji stereotip da jednostavno tamo su neki uhljebi ili nešto. Zaista jako puno vrijednih ljudi koji odgovorno rade svoj posao, pomažu da se te stvari neke prezentiraju. Evo, mislim, i sad suradnja sa HRT-om, dakle, radim jedan film baš sa Hrvatskom radiotelevizijom koja me angažirala i 3 filma dokumentarna radim sa vanjskom produkcijom koji smo dobili temeljem javnog poziva Hrvatske radiotelevizije. Dakle, nije sve tako sivo, hoću reći. Da, to je dobro čuti, da. Ali važno je i stalno biti na neki način budan i čuvati tu spremnost i obvezu koju imamo spram hrvatskih branitelja, spram svih žrtava u Domovinskome ratu. Zasigurno u svome radu susretao si se i sa strancima, s osobama koje nisu upoznate sa događanjima na ovim našim prostorima. Kako, da li oni još 20, odnosno 30 godina poslije, koliko oni znaju o tome? Pa, najviše sam se susretao sa strancima koje zanima Domovinski rat kada sam radio u Hrvatskom povijesnom muzeju kao vodič na izložbama.
Hrvatski povijesni muzej, nažalost, još nema stalni postav, tako da bile su razno razne izložbe u pitanju, ali strance je najviše uvijek zanimao Domovinski rat. I ono, malo je to neugodnost kad ti im kažeš da nemaju gdje u Zagrebu, u glavnom gradu Hrvatske, pogledati nekakav izložbeni postav koji bi prezentirao taj dio povijesti, ostanu šokirani. Pogotovo Amerikanci koji gaje tu memoriju na ratove u kojima su sudjelovali, na svoje veterane. Tako da s njima sam pričao. Slika koju oni imaju je ona koju su mediji tada uglavnom prezentirali njihovi njima. Najčešće je to priča o građanskom ratu. Nešto kao tu Civil War, ono ovo. I sad, nezgodno je kad oni imaju već izgrađeno mišljenje i žele ga samo nadograditi, srušiti to i onda krenuti iz početka, objasniti da je zapravo u pitanju bila jedna agresija države na državu, nikakva borba za neku vlast u jednoj državi, da je cilj druge strane bila velika Srbija, jedna velika država, ali malo po malo, negdje urodi plodom, negdje onako su već skeptični, jer su već ranije bili u Beogradu prije toga, prije nego što su došli u Zagreb, jer su na putovanju Balkanom. Onda je dosta onako, zna biti nezgodnih situacija, ja naravno s obzirom na posao ondje nisam ulazio u neke žestoke rasprave, ali sam se trudio prezentirati Domovinski rat i tim putem strancima. Portal Domovinski rat HR ima i svoju engleski dio, velik broj članaka, preko 100 je preveden na engleski. Čitaju ga stranci i nadam se da i prihvaćaju to što u njima piše. Svi članci imaju referentne izvore, literaturu na koje se pozivam. Tako da, eto, trudim se malo i na van tu sliku poboljšati, ali velim, kao pojedinac dosta je to onako i teško. Da. Možda nisam upoznat. Pa evo, ispričavam se unaprijed, ali postoji li negdje, s obzirom da danas se svi informiraju na internetu, postoji li službeni portal koji bi vodila neka institucija države posvećena temi Domovinskog rata? Mislim da ću vam dovoljno reći ako kažem da je Domovinski rat HR domena u mojem privatnom vlasništvu. Da, nažalost. Da. Nažalost, ne postoji to, ne postoji ni muzej u Domovinskog rata u gradu, glavnom gradu, što sve na neki način ukazuje na naš odnos prema toj temeljnoj temi i žrtvi. Općenito prema povijesti, nema ni povijesnog muzeja. Ja dođem u Budimpeštu, tamo njihov povijesni muzej gledam oko sebe. To je hram. Dođu ovdje ljudi, kad vide 5 soba, kažu, za što smo mi platili ulaznicu? Borna, moram te to pitati. Znam da je 1000 puta su te već možda pitali, ali moramo ponavljati istinu, jer inače laž je uvijek glasna i ona je dominantna, ona zgrabi prostor. A to je pitanje takozvane izdaje Vukovara. Dakle, da su Vukovar tadašnji prvi predsjednik Franjo Tuđman i vodstvo naše Republike Hrvatske, da su ga svjesno prodali, žrtvovali, nisu htjeli pomoći. Da, uvijek goruća tema. Moram te pitati. Meni je drago o tome progovarati. Jer ta teza, nažalost, ne umire. Ona se samo nadograđuje. Da. Mislim da je to samo još djelovanje koje je ostalo iz Domovinskog rata, te kontraobavještajnih struja koje jednostavno valjda ne miruju. Ne znam, ili su samo posijale dobro sjeme. Ne mogu ništa decidirano tvrditi, ali ne mogu ni oni koji tvrde da je Vukovar prodan. Dokaza za to nema. Ja kao povjesničar svoja stajališta nastojim temeljiti na činjenicama koje su na neki način dokazive. Znam da mnogim ljudima to sad smeta, dao sam prošle godine intervju za te portal, pa je bilo ono, to je naravno bilo u naslovu, da je to zapravo skuhano u kuhinji kontraobavještajnih jugoslavenskih službi, pa je bilo glega Balavac 92. godište, šta on o tome zna, ja znam da je Vukovar prodan, ja sam to vidio, ja
velim, dokaza zaista nema, a što više na suđenju Slobodanu Miloševiću u Hagu jasno je dokazano da oni razgovori koji su kao temeljni dokaz strani koja zastupa tezu o izdaji Vukovara, a to je razgovor Dedaković-Tuđman i Dedaković-kabinet od Tuđmana, da su montirani poput onog filma o generalu Špegelju u siječnju 1991. prije nego što je zapravo rat počeo. To je jedan kontinuitet propagande koja nastoji destabilizirati, odnosno nastojala je sad, neću ulaziti u današnje ove aktualnosti, ali ko povjesničar i povjesničari koji su zaista možda najviše istraživali bitku za Vukovar, to je Davor Marijan koji je napisao knjigu Obrana i pad Vukovara, jasno je u knjizi naveo da ta teza ne drži vodu. U tom jednom znanstvenom smislu je nedokaziva. Dokazi za to ne postoje. Eto. Nek mi druga strana ih da i ja ću reći ok, Vukovar je izdan, ali cijelo vrijeme se ta mantra vrti, prodaja, ali ne vidim baš na temelju kojih činjenica. Mislim, ja razumijem i branitelje i Slunja i Gospića i Vukovara da su u jednom trenutku, jer država je bila u napadu na ne znam koliko tisuća kilometara fronte, trećina države je na kraju okupirana, da oni osjećaju gorčinu u tom trenutku kada moraju napustiti položaje, da su mogli još dati, da su samo imali oružja, da su mogli pomoći. To potpuno razumijem. Poštivam tu njihovu žrtvu, tu njihovu ogorčenost, poštivam, zaista. I nije mi cilj sad kad ovo govorim to obezvrijediti. Ono, tako da, velim, zaista se nadam da niko to neće zlonamjerno, nego samo velim. To je moje stajalište koje temeljim na svojim dosadašnjim istraživanjima i to je to. Da Vukovar nije prodan. Evo, brzo je prošlo vrijeme naše emisije, našega razgovora, a toliko toga bismo trebali još reći. Stoga, dragi gledateljice i dragi gledatelji, posjetite, nažalost, nema službenog drugog portala od strane institucije naše države. Vjerujemo da će možda biti, potrudit ćemo se svi zajedno da toga jednoga dana ipak bude. Informirajte se o Domovinskom ratu na portalu domovinskirat.hr, pratite stranicu Dogodilo se na današnji dan Domovinski rat, pratite našeg gosta Bornu Marinića na njegovom podcastu. YouTube kanal Domovinski rat, Borna Marinić, eto za sad je tamo 5 podcasta, upravo montiram 6, tako da nadam se da će biti još toga. Evo, sve informacije su tu. Borna, hvala ti puno što si bio naš gost. Za kraj, tvoja poruka našim gledateljima, tvoja poruka našim hrvatskim braniteljima, svim ljudima dobre volje. Da, teško je sad braniteljima išta reći osim neko veliko hvala, mada tu zahvalnost ne možemo iskazati naravno riječima. Možemo ju evo svi mi kao pojedinci iskazati društvenom odgovornošću po raznim pitanjima, ne samo da baštinimo tu žrtvu branitelja, kao ja, ko povjesničar, svako može dati na neki svoj način doprinos. Poštujte državu koju su stvorili, izgradili su neke temelje. Na nama je da zaista to napravimo nečim lijepim. Svako od nas kao pojedinac, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Sad zvuči kao floskula, ali zaista je. Nemoj baciti opušak na pod, nemoj baciti papirić, skupi ga, baci ga u smeće. Učini barem mali korak društvo ovo bolje, ovu državu ljepšom. I eto, ne znam što bi drugo rekao, nego da svako od nas malim koracima može zaista učiniti da budemo jedno zdravo društvo, zdrava država. Velim, uvijek pozitiva. To je neka moja brija. Borna, hvala ti lijepa. Hvala i vama, poštovane gledateljice, poštovani gledatelji. Ja ću samo ovome dodati. Hvala vam, dragi hrvatski branitelji. A vječna slava i hvala svima onima koji su dali svoj život. Hvala svima vama koji niste sudjelovali u ratu, ali ste izgubili nekoga u svome ratu. Hvala svima onima koji, poučeni zlom i iskustvom rata, rade na miru. Na miru između ljudi. Kako između nas, međusobno, na području
naše Hrvatske, jer i tu postaje veliki broj podjela, tako i na miru između nas, naših susjednih država. Srbije, koja je u određenom povijesnom trenutku bila agresor na Hrvatsku, učinila veliko zlo, tako i sa svima drugima. I birajmo, činimo dobro, jer budućnost nema drugo ime.